Dobro večer. Danas je u unutrašnjosti bilo umjerenog i jakog razvoja oblaka, što možemo vidjeti i na ovoj radarskoj slici, iz kojih je mjestimice bilo pljuskova i grmljavine. Na Jadranu je prevladavalo sunčano te vrlo toplo i vruće, ali je prijepodne na sjevernom i srednjem dijelu puhala umjerena, podne Velebita, mjestimice i jaka bura, koja je pravila probleme u prometu. Prema sinoptičkoj karti sutra ćemo biti u polju izjednačenog srednjeg tlaka zraka, ali zbog zadržavanja vlažnog zraka atmosfera neće biti posve stabilna. Stoga će sutra na istoku zemlje biti djelomice sunčano, ali nestabilno. Uz umjeren i jak razvoj oblaka mjestimice će biti pljuskova i grmljavine. Puhat će povremeno umjeren sjeverni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka od 16 do 18, a najviša dnevna oko 27. U središnjim krajevima sutra pretežno sunčano i vrlo toplo. Sredinom dana i poslijepodne uz umjerenu naoblaku ponegdje mala mogućnost za kratkotrajne pljuskove. Puhat će umjeren i jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Temperatura zraka slična kao na istoku. U gorskim krajevima sutra djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku. Povremeno iz više oblaka može biti kiše ili pljuskova s grmljavinom. Na sjevernom Jadranu djelomice ili pretežno sunčano. Puhat će umjerena, ujutro podno Velebita, jaka, na udare i olujna bura. Najniža jutarnja temperatura zraka od 14 do 16, uz obalu između 19 i 21, a najviša dnevna od 29 do 31, u gorju između 24 i 26 stupnjeva. Na srednjem Jadranu sutra pretežno sunčano, vrlo toplo i vruće. Vrlo je mala vjerojatnost lokalnih pljuskova u unutrašnjosti Dalmacije. Ujutro će uz obalu puhati slaba do umjerena bura, a tijekom dana prema otvorenom moru sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 19 do 23, a najviša dnevna oko 30. Slično se očekuje i na južnom Jadranu, djelomice ili pretežno sunčano i vruće. Tek ponegdje uz umjeren razvoj oblaka može biti kratkotrajnih pljuskova. Temperatura zraka slična kao na srednjem dijelu. Idućih dana u unutrašnjosti djelomice sunčano, ali ne i posve stabilno. Mjestimice će biti kiše i pljuskova, osobito u utorak, kada će povremeno puhati umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, koji će u srijedu oslabjeti. Biće vrlo toplo i vruće. Na Jadranu idućih dana pretežno sunčano i vruće. Ponegdje su mogući i rijetki pljuskovi, i to uglavnom na krajnjem jugu. Puhat će umjerena, u utorak i jaka bura, a prema otvorenom moru sjeverozapadnjak. Dakle, idućih dana bit će dosta sunčanog vremena, ali lokalno će biti kratkotrajnih pljuskova, i to uglavnom u unutrašnjosti. Zadržat će se vrlo toplo i vruće. Ugodan vam nastavak večeri.